nažalost na jeseni, a posebno od sljedeće godine, značajno će poskupiti usluga gradskih vrtića. Naime, ovim se nastavlja jedan huzajući udar na standard građana grada Zagreba. Na sjednici gradske skupštine sutra, na klupama zastupnika, naći će se točka pod imenom Odluke o mjerilima za naplatu usluga dječjih vrtića, kojima se mijenja izračun cenzusa iz prihodovnog u dohodovni, a o njemu ovisi participacija roditelja i skrbnika u cijeni koju plaćaju za gradske vrtiće. Po meni je evo nevjerojatna činjenica da će ovim prijedlogom gradonačelnika najviše biti pogođeni oni koji su do sad vrtić plaćali najmanje, u onoj najmanjoj grupi, dok će oni sa najvećim plaćama i prihodima plaćati isto kao i do sada. Tako da će poskupljenja, ovisno o raznim kategorijama, varirati od 25 pa čak do 100%. I to za one koji su plaćali najmanje. Takvih je u Zagrebu, koji plaćaju najmanji iznos participacije od 20 eura, i najveći broj. Stoga je to na njih i najveći udar. S druge strane, naglašavam, oni najbogatiji, oni sa najvećim prihodima, plaćat će sve isto kao i do sada, za njih se ništa neće mijenjati. Pretpostavlja se iz nekih preliminarnih izračuna mog tima za financije i ekonomiju da će od ove jeseni, kada kreće nova pedagoška godina, poskupljenje obuhvatiti jedan manji broj ljudi zbog toga što se gledaju prihodi iz 2021. godine za, dakle, godinu 2022-2023. pedagošku godinu, dok će sljedeće godine, kada ćemo na jesen sljedeće godine raditi obračun za ovu godinu, a u ovoj godini su brojni sindikati, ali i prosvjedima, postigli povećanje plaća, ali i povećanje ostalih neoporezivih prihoda, što sada značajno utječe na izračune za cijenu vrtića. Odluku na presici i na pitanje nekog od vas novinara, hoće li to značiti da će nekim građanima poskupiti vrtić, rekla je da takvu informaciju ona nema. No istovremeno, interesantno je da nitko nije dostavio financijski učinak ovakve odluke i njezinih izmjena, da nitko nije objasnio efekt ove mjere na korisnike gradskih vrtića. To je, nažalost, loš model komuniciranja, koji je već praksa ove vlasti, gdje se predstavlja samo ono što je njima u interesu, a preskače se teme koje su bitne za građane, koje i negativno utječu na njihov standard, kao što će ovo biti slučaj. Slično se dogodilo i kad je poskupljivalo za dio građana, opet, model odvoza otpada. Tada se preskočilo reći ono što sam tada i tvrdio, a kasnije se i dokazalo, da je poskupljenje utjecalo na one koji žive u stanovima, oni koji su samci, a njih je preko 30% u gradu Zagrebu, i oni koji imaju djecu koje koriste pelene. Na njih je odvoz otpada utjecao drastično, njihovo poskupljenje je značajno. Tako će to biti i opet, ovom odlukom, izmjenom ako prođe u ovom sadržaju, dakle opet se udara na roditelje s djecom koji koriste usluge gradskog vrtića. Žao mi je što smo i na odborima propustili očito diskutirati na ovaj način o ovoj temi, sve dok evo nismo dobili određene izračune, pošto to nije dostavila gradska vlast, jednu dubinsku analizu, i opet zbog neotvorene komunikacije, zbog nepotpune transparentnosti u predstavljanju ove odluke, ova činjenica nije bila poznata evo do ovoga trenutka. Sada moram pojasniti što se točno ključno mijenja u ovoj odluci, što se ključno mijenja u obračunu temeljem koje svake godine se formiraju 4, dakle, cenzusne grupe prema kojima se određuju i iznosi u kojima građani participiraju u cijeni gradskih vrtića. Dakle, do mjesečnog iznosa se dolazi izračunom prosječnog mjesečnog dohotka po članu zajedničkog kućanstva, koje su oni svi zajedno, dakle, ostvarili u prethodnoj godini. Ali ovisi i o vrsti i trajanju programa koji se koristi. Da li je cjelodnevni, poludnevni program. No sada ono što se ključno mijenja, da u dohodovni cenzus od sada, ukoliko ova odluka prođe, će se zbrajati i svi neoporezivi primitci. Kao što je, na primjer, dodatna 13. plaća,
kao što su dodaci na mjesečnu plaću, nagrade koje, koje dobivaju radnici, ali čak i troškovi prehrane. Sve to će ulaziti u obračun temeljem kojeg će se formirati razredi prema kojima će korisnici plaćati, dakle, cijenu vrtića. No, s druge strane, kada su vidjeli poslije javne rasprave, javnog savjetovanja, da će doći do, drastičnog poskupljenja, onda su ipak korigirali i pragove cenzusnih grupa za otprilike 8%, tako da se ipak izbalansira s jedne strane veći prihod kućanstva, s druge strane podignut je prag u 4 cenzusne grupe. Postoje, dakle, 4 grupe kao i do sada i građani participiraju, zaokružujem u eurima jer je prilično brojka blizu tog iznosa, sa 20, 40, 60, odnosno 80 eura mjesečno, govorimo o cjelodnevnom programu. Stoga će za spomenuto povećanje mjesečnih troškova za korisnike vrtića dogoditi ukoliko iz neke niže skupine u kojoj su bili grupe razreda pređu u višu, upravo zbog povećanih prihoda. Na taj način, znači, ako uđete u višu cenzusnu skupinu, ako ste bili u onoj najnižoj, poskupljenje će biti 100%. U one dvije srednje, drugoj i trećoj, poskupljenje će biti 50%. U onoj najvišoj bit će 25%. Ako su vam prihodi 20, 30, 40 ili 50 tisuća kuna ili koliko god eura to bilo, dakle, vaša cijena ostaje ista. Stoga je ovo nevjerojatno od strane jedne socijalno osjetljive gradske vlasti udar upravo na one koji imaju najmanje, koji su najsiromašniji, koji su jedva dočekali da imaju povišicu primanja, koji su uspjeli izboriti se, kao što znamo, i u prosvjedima, na primjer, ako pričamo o zaposlenicima holdinga, za povišice primanja, kako bi preživjeli ekonomsku krizu, kako bi preživjeli inflaciju, oni će doživjeti najveći udar.